Poštovani g. predsjedajući, ja ću danas govoriti malo o poduzetništvu u RH i vidjeti da li je poduzetništvo servis građanima i da li je predodžba da u odnosu između države i poduzetnika postoji cijeli niz radnji koje se mogu svesti pod nepotizam, kriminal, korupciju, ono što se zove u svim zemljama Europe duboka država. Jedan primjer iz Splita, naš čovjek se vratio, Hrvat iz Kanade, i svu svoju imovinu i obitelj je doveo u Hrvatsku, a imovinu je poslao u dva kontejnera. Jedan kontejner je bio upućen u Njemačku, a drugi kontejner u Hrvatsku, u Split. Ovaj kontejner koji je upućen u Hrvatsku čekao je 30 dana da dobije svoje stvari. Unutra su bile odjeća, obuća i jedan 40 godina stari motor. 30 dana je čekao, platio sve penale, preko 30.000 kuna da bi samo došao do svoje imovine. U isto vrijeme, kontejner koji je došao u Njemačkoj, kad ga je došao preuzet, preuzeo ga isti dan. Postavljam pitanje, zašto vlada ne reagira na ovakve stvari gdje se evidentno nanosi šteta našim poduzetnicima? Drugi primjer, i tu ću biti malo i osoban, i s obzirom na neke stvari koje su događale prije par dana, nemojte mi to zamjeriti, ali u Gospiću je 95. godine, znači govorimo o vremenu prije 26 godina, propala jedna tvrtka koja je 4 mjeseca nije isplaćivala svojim radnicima plaću i godinu dana nije isplaćivala dobavljače. 3 put je država raspisivala natječaj za tu tvrtku i 2 puta su potencijalni ulagači odustajali, između ostalog jedan iz Francuske, radi toga kad su vidjeli koliki su dugovi, cijela investicija mi je bila preskupa. Na trećem natječaju jedna obitelj ugledna iz Gospića kupila je tu tvrtku za, da vam bude lakše, pošto je to bilo prije 26 godina, za vrijednost danas 10 stanova u Zagrebu. U isto vrijeme, dugovi prema dobavljačima i 4 mjeseca neplaćenih plaća radnicima su koštali novih 10 stanova u Zagrebu. Nakon obnove, konkretno, to je hotel 9 soba u Karlobagu koji ima 400 stanovnika zimi. Nakon obnove, to poduzeće 26 godina radi cijelu godinu, i ljeti i zimi. I ljeti i zimi zaposlenici primaju plaću. Zanima me koliko drugih hotela na Jadranu rade cijelu godinu, pa je to za raspravu. I mi smo bili jako ponosni na to što je to jedan obiteljski posao i gdje smo mi u jednom malom mjestu na Jadranu sa 400 stanovnika omogućili da se 10 do 12 ljudi može zaposliti u tu tvrtku. Međutim, prije par dana u jednim našim dnevnim novinama napisan je jedan vrlo ružni tekst koji će biti utuživ, gdje se bezočno laže. I moram priznati da sam sebi postavio pitanje zašto netko nakon 26 godina ima potrebu ulaziti u problematiku koja je jedna obitelj kupila od države propalu tvrtku. Evidentno je da se radi o naručenom tekstu i to neposredno par dana nakon što smo Karolina Krišto Vidović i ja se odlučili za svoj politički put u kome vidimo današnju Hrvatsku kao pravednu Hrvatsku, a ne zemlju korupcije, nepotizma i kriminala. I taj novinar koji je to pisao, zanimljivo, nije ga zanimalo što rade danas direktori koji su upropastili tu firmu i 4 mjeseca nisu isplaćivali plaću. Nijednom od tih direktora nisu, a i danas žive u Gospiću, nisu otišli i postavili mu pitanje što su oni i zašto su upropastili tu firmu. Što je napravilo pravosuđe u 26 godina da nije uspjelo nikome nikakvu krivicu dokazati? Nisu otišli pitati ni jednog od tih zaposlenih radnika koji zimi dobivaju plaću.
I nažalost ja moram sad skratiti jer im je kratko vrijeme, ja samo mogu zaključiti da je to pitanje da vlast, hvala, pravosuđe, mediji i politika rade reket na pravosuđe nad biznisom i da se to u cijelom svijetu zove duboka država. Hvala lijepo, molim da se držimo vremena.